Idemo na malo na sjednicu gradskog vijeća. Jedna od točaka će biti, vidjela sam među prvima, davanje suglasnosti da se UTD Ragu za kreditno zaduži. Riječ je zapravo o refinanciranju kredita. Ne znam koliko je šira dubrovačka javnost upoznata, ali vi ste predsjednica nadzornog odbora UTD Raguze. Vi ste dali suglasnost za to. Možete li malo pojasniti o čemu se tu radi? Ja bih molila i slušatelja, ali i vas, da to ostavimo za sutrašnju sjednicu. Za sutrašnji dnevni red, sjednicu gradskog vijeća na kojem će se dati kompletno obrazloženje. To je ipak u nadležnosti ravnateljice, predsjednice uprave gospođe Pupo. Ona ima svu potrebnu dokumentaciju. Ona će to izložiti da ne bi ispalo. Ja jesam nadzorni odbor. Dali smo takvu suglasnost jer bit ću vrlo kratka. Ali možete li vi govoriti s pozicije predsjednice nadzornog odbora? Nećete vi ulaziti u njezine? Govorit ću, u toj ulozi ću reći, a to je sljedeće, da nadzorni odbor UTD Raguze uvijek radio ono što je mislio da je u tom momentu najbolje za UTD Raguzu. UTD Raguza, ako se vratim, ali zato bi nam trebalo puno emisija, kad sam ja došla tamo, nije bilo ničega, bila je hrpa sporova, ljudi su bili nezadovoljni, pa smo išli korak po korak i tu sam imala podršku i bivšeg gradonačelnika i sadašnjeg i došli smo do toga da je danas UTD Raguza ima slatke brige. Mislim, slatke nisu baš ni tako slatke, treba vraćati kredit. Pa dobro, 9 milijuna eura i više nije baš slatka briga. Nije slatka briga, ali ako iza toga gledate TUP, onda će vjerojatno mladost ovoga grada razmišljati drugačije. Ja bih rekla da smo mi u tim momentima uzeli kredit koji nije bio, za koji nismo bili sretni pod uvjetima kakvi jesu bili. Međutim, to je bilo uzmi ili ostavi. Znači, mogli smo ga uzeti ili ne uzeti. Sad su se stvorili neki novi uvjeti, neke nove okolnosti da to treba reprogramirati. Direktorica je posavjetovala se sa financijskim stručnjacima, sa bankarima i sutra će na vijeću predložiti tu odluku. Ono što želim reći kao predsjednica nadzornog odbora, to je da sve što radimo, radimo da UTD Raguza, ona je stala na svoje noge, ali da bude i dalje pokretač razvoja. I ja zaista u dobi u kojoj jesam, bit ću sretna da u tom TUP-u se svoje mjesto nađete vi mladi, da se tu nešto stvara, onda više nije bitno ko je što govorio, čak ni ko je činio, ali mislim da ono s čime jesam zadovoljna, to je da u tom momentu koji je bio vrlo težak smo imali snage donijeti takvu odluku, ići u kreditnu zaduženje. Nisam ja baš to olako prihvatila. A zbog čega niste olako prihvatili? Pa zato što, slušajte, ja sam... Pa ne, nisam ja neki financijski stručnjak, naime, ni puno veći od mene nisu znali što će biti. Vrlo vidimo i sami u kojem vremenu živimo. Sve skupa je nestabilno, ne znamo što će biti sutra. Da imate doma, uze kredit, zagradi kuću, pitanje je li on isplati. Prema tome trebalo je dobro razmisliti, poslušati dobre savjete i imati petlje upustiti se. U to trebalo se upustiti. Ja sam uvijek za učiniti pokušaj, učiniti korak više. Mislim da će to ispasti onda dobro. Nema brige što će se UTD zadužiti kreditno. To je dugoročni kredit. To je dugoročni kredit. Skoro evo 10 milijuna eura. Ja bih samo rekla za evo, obzirom da nas gledaju, da je gledana vaša emisija, što mi je drago, naravno, da UTD Raguza ima poprilično pravilnu politiku oko iznajmljivanja svojih prostora. Dobro. Mi u najmom prostora skoro pa zatvaramo kreditno zaduženje. Znači, ne možemo sad, što se povisile su se te rate, ali poprilično toga podmirimo iz najma prostora. Dali ste suglasnost kao predsjednica nadzornog odbora, znači nadzorni odbor je dao suglasnost da se UTD može zadužiti. Jeste li se možda u određenom trenutku nečkali? Hoćete li dati suglasnost ili nećete? Je li bilo promišljanja? Pa znate što ću vam reći? Slušajte, uvijek imate promišljanja. Svako razmišlja, ja smatram i da trebate u životu o svemu promisliti. Ja inače funkcioniram na način da uvijek promišljam
i razmišljam. I stavim, ja rečem, na jednu stranu pozitivne, na drugu negativne. Ali kad to radite sebi doma, onda gledate sebe. A kad radite za društvo, za širi interes, onda morate gledati što je interes. I smatram da smo u onom momentu je prevagnulo da je ipak u ovom momentu interes Dubrovnika da se tup kupi i da se iznađu mogućnosti zakonite. Znači, ono što je bio uvijek moj uvjet, bio je da to bude zakonski. Zaista sam tu imala podršku od svih.